Poštovani gledatelji, dobar večer. Pratite vijesti Dubrovačke televizije. Za danas vam donosimo sljedeće. Počela 13. sjednica Gradskog vijeća, usvojen rebalans proračuna za 2014. godinu. Obilježavanje Dana branitelja započelo satom povijesti u dubrovačkim školama te odavanjem počasti poginulim braniteljima na spomen obilježjima na području Dubrovnika. Ministar rada i mirovinskog sustava Mirando Mrsić u Dubrovniku predstavio nove mjere aktivne politike zapošljavanja. Trinaesta sjednica Gradskog vijeća započela je sa 15-minutnim kašnjenjem. Sa sjednice izostale su Doris Lepeš-Matić i Dolores Lujić. Donosimo najzanimljivije dijelove prvog dijela sjednice. Gradonačelnik Vlahušić je prije same sjednice iznad izlaza u gradsku vijećnicu postavio natpis obliti privatorum publica curate, baš kako je nedavno i najavio. Vrijeme za vijećnička pitanja započela su upravo na tu temu. Odakle vam gradonačelniče obraz da postavite iznad vijećnice natpis obliti privatorum publica curate? Svo vrijeme vladanja gradom poredili ste upravo dijametralno suprotnom ponašanju, odnosno privatnim interesima. Tvrtka Vijam u vlasništvu vaše brata na ovaj ili onaj način dobiva poslove od grada. Po gradu se priča da čak porezna uprava obećava vratiti dug temeljem budućih poslova s gradom. Uostalom, nepravomoćno ste osuđeni za zlouporabu položaja na koji se i dan danas nalazite. Pa odakle vam nakon svega toga obraz da mašete krilaticom slavne Dubrovačke republike? Vi u republici ne da ne biste bili knez, što izjavljujete po novinama, nego vam ta država, obzirom na vaše apetite i nepotističko klijentelističko ponašanje, ne bi dala ni mogućnost da se približite vlasti. Ovo obliti privatorum publica curate, prokomentirati na način da je to gospodin gradonačelnik visoko stavio. To može biti iz dva razloga. Prvi razlog što mu je ovo možda danas zadnja sjednica ovog saziva vijeća i kao drugi razlog što on inače gleda uvijek predase, pa onda to on ne vidi i za njega to ne vrijedi. I ovo i tamo natpis je izvanredan, a ja vam predlažem samo u vašu radnu sobu stavite ih nekoliko. I da ste ih tamo prvo stavili, onda bi ovo bilo ovdje apsolutno korektno. Gradonačelnik je imao spreman odgovor. A što se tiče obliti privatorum publica curate, i danas ćemo pričati o tome. To je obaveza za sve one koji ovdje dolaze, a za plaćene dobro ljude koji postavljaju ovakva pitanja, onima će suditi kao uvijek i u svakome od nas dubrovačka javnost. Druga točka dnevnog reda bila je prijedlog izmjena i dopuna proračuna grada Dubrovnika za 2014. godinu. Vlahušić je izjavio i da ne bi smanjivali proračun za 55 milijuna kuna, da Ustavni sud nije odlučio da novac koji se prikuplja od prodaje ulaznica za zidine ne ide u proračun grada Dubrovnika u cijelosti. U našem gradu postoje odgovorne dubrovačke tvrtke i odgovorni dubrovački ljudi koji poštuju obliti privatorum publica curate. Onda bi danas naš proračun sa 530 milijuna, 485 milijuna kuna povećali na 530 milijuna kuna. Ja razumijem vijećnike koji me ne vole. Ja razumijem vijećnike koji me mrze. Ja razumijem one koji čitaju što im je napisano. Ali 400 milijuna kuna donijeti u proračun grada Dubrovnika, promijeniti zakonsku regulativu koja treba biti napravljena ovdje, nešto što će ostati trajno. Stručni osvrt na rebalans dao je i pročelnik Niko Pavlović. Gradski vijećnici iznesenim ipak nisu bili zadovoljni. Vlahušić je dodao i da grad trenutno ima 37 milijuna kuna na računu i niti jedan neplaćeni račun, te da je to uglavnom njegova zasluga. Miošić na to ima komentar. Ovaj grad je možda uspješan zbog ljudi koji rade u njemu, zbog tvrtki koji rade u njemu i zbog čitavog niza drugih faktora. Sigurno gradonačelnik Dubrovnika nije taj koji je napunio proračun grada Dubrovnika. Možda bi neki drugi gradonačelnik uspio taj proračun iz kvalitete rada ljudi koji su proteklih godinu dana radili u ovom gradu, možda bi neki drugi gradonačelnik uspio još bolje popuniti taj proračun. Nakon Miošića i Bupić je komentirao rad gradonačelnika te naglasio kako je bilo nerealno planirati sredstva od naplate ulaznica na zidine u aktualnom proračunu. Vlahušić mu je odgovorio. Kad ste se vi zadužili za nešto dobro za grad? Možete se sjetiti toga? Bupić na sve ovo odgovara. Znači, imenovano je povjerenstvo koje ne može raditi jer gradonačelnik s dva javna priopćenja sa svojim prijedlozima koje mogu iznijeti timu za pregovore da ih prenese društvu istupa u javnost. Potpuno narušava odnose pregovaračke i pregovori daljnjeg smisla nemaju i rezultata neće biti nikakvi.
zahvaljujući nestrpljivosti da gradonačelnik iznese svoje prijedloge i ne daj Bože da budu tuđi, nego da budu njegovi ako budu dobri. Neće biti dobri, neće proći, pričekat ćete dok prođe njihov ugovor, a vjerojatno će prije proći vaš mandat pa će doći do dogovora. Na drugi način nije moguće kad vi ste u igri. Vlahušić mu nije ostao dužan. Ali budite sigurni, gospodine Pupiću, da sam ja i naredni gradonačelnik. I da proračun grada Dubrovnika, kad ja budem prestao biti gradonačelnik, bit će 800 milijuna kuna. Ne 10.000 kuna koliko je sada, nego 20.000 kuna. Jer to ljudi će prepoznati. A vi izađite protiv mene slobodno, pružam vam ruku bilo kada, u bilo kojoj ideji, hoćete kao sam, hoćete kao laburist, hoćete bilo kako drugo, pa ćemo vidjeti što će se dogoditi. Na kraju rasprave, rebalans proračuna za 2014. godinu jednoglasno je usvojen. Povodom obilježavanja Dana dubrovačkih branitelja održano je predavanje Sat povijesti u dubrovačkim osnovnim i srednjim školama o ratnim događanjima u Hrvatskoj s posebnim naglaskom na Dubrovnik. Sat povijesti naziv je projekta koji je započeo prije više od 15 godina na inicijativu dubrovačkih braniteljskih udruga u suradnji s gradom Dubrovnikom. Branitelji djeci prepričavaju vlastita iskustva i događaje kako bi ih podsjetili na važnost Domovinskog rata. To je bio, ajmo reći, jedan pilot program, probali smo to napraviti jedan put u osnovnim školama i mi smo se tresli kako će to izgledati, znate, u branitelji kojima nije lako doći pred djecu pa pričati. Međutim, bilo je izvrsno. Naša mladost je to jako dobro prihvatila, tako da je već za 2 godine bilo traženja i od srednjih škola. Djeci se nije htjelo pričati velike ratne priče, već samo činjenica u gradu koji jedini nakon 6,5 mjeseci okupacije nije pao, ali i o ljudima koji su ga obranili, rekao je Andrić, te dodao. A obranili su ga ljudi iz Dubrovnika, stanovnici ovog grada, koji su do prije toga bili konobari, kuhari, profesori, pomorci koji nisu bili profesionalni vojnici, pobijedile opet njihov duh, njihova želja za hrvatskom državom. Predavanja se uvijek održavaju dan prije 6.12. odnosno dana kada je Dubrovnik bio najjače napadnut, ali i obranjen s nadljudskom hrabrošću uz Božju pomoć, ističe Andrić. Dan koji je bio presudan u obrani Dubrovnika, jer nakon 6.12. više ništa nije bilo isto. Dotad smo bili u defanzivi od 6.12. kad smo se uspjeli obraniti, nakon toga smo krenuli u ofanzivu. Ljudi koji su na Srđu branili Dubrovnik ostavili su vječni dug gradu kojem je sloboda oduvijek bila sveta, a za čija se imena danas malo pita. Ljudi koji su bili gore, to su doista heroji Domovinskog rata. Nažalost, mi o tim ljudima ne znam zašto je takva klima u cijeloj našoj državi. Mi zaista imamo puno heroja koje neko nastoji zaboraviti. Herojstvo i žrtvu ljudi koji su branili grad teško se može zaboraviti. I upravo se ovim predavanjima trudi djeci iz generacije na generaciju ispričati priču o nekolicini hrabrih ljudi, ljudi koji su dali sve za domovinu. Nakon sata povijesti u dubrovačkim školama nastavljeno je obilježavanje Dana branitelja odavanjem počasti poginulim braniteljima na spomen obilježjima na području Dubrovnika. Kao i svake godine, održao se križni put na Srđu, a u tvrđavi Imperijala otvorena izložba donacije Temelj muzeja Domovinskog rata, na kojoj su se mogle vidjeti fotografije branitelja iz stradalih područja, ali i oružja koja su se koristila u obrani grada. Ministar rada i mirovinskog sustava Mirando Mrsić predstavio je Dubrovniku novosti vezane uz mjere aktivne politike zapošljavanja koje se provode u sklopu generacije za mlade, te informacije o fiskalnim olakšicama koje poslodavci mogu koristiti prilikom zapošljavanja mladih osoba. Svi oni koji zaposle mlađu osobu između 15 i 30 godina i daju ugovor na neodređeno vrijeme, poslodavci su 5 godina oslobođeni doprinosa bruto 2, rekao je ministar rada i mirovinskog sustava, te dodao kako smatra da će to pomoći mladima u rješavanju stambene situacije i osnivanju obitelji. Obrade izvornih napjeva i novouglazbljenih skladbi predstavljene su u knjizi Jezik djetinjstva autora Ivice Kaleba. U organizaciji Hrvatskog kulturnog društva Napredak Dubrovnik i srednje škole Frandrije Kačića Miošića iz Ploča u samostanu Svete Klare predstavljena je knjiga Jezik djetinjstva. Dugo vremena i zapisujem, znači notiram neke napjeve i po prvi put, obrađujem izvorne napjeve, skladam novu glazbu na tekstove poznatih pjesnika.
A u ovoj zbirci još trebam naglasiti, nalazi se nešto što mi je jako drago, neke teme iz Hercegovine. Vodi nekoliko klapa, kako s dubrovačkog područja, tako sa susjedne Bosne i Hercegovine, i željeli smo na ovaj način približiti u Dubrovniku i jedan drugi dio županije, odnosno Ploče gdje djeluje profesor Kaleb, i spojiti preko Dubrovnika do Neuma, do Metkovića. Knjiga je podijeljena u tri cjelina, govori o obradama izvornih napjeva i novouglazbljenih skladbi. Prva cjelina se temelji na izvornim temama koje su obrađene na specifičan način. Zatim druga cjelina je novokomponirane skladbe na tekstove poznatih pjesnika. I treća cjelina bi bila zapravo teme iz Hercegovine koje sam također obradio. Glavni eksponat u međutim pjesmama je zapravo ganga koju nije lako notirati. Na promociji Kaleb je istaknuo kako se nada da će knjiga koristiti brojnim generacijama koji će je čitati i učiti iz nje, jer će na taj način i skladbe koje su zapisane živjeti još duže. Kako bi doprinijeli izgradnji pozitivnog stava djece prema matematici, u Dubrovniku su prvi put organizirane interaktivne radionice. Na prijedlog Hrvatskog matematičkog društva u Dječjem vrtiću Palčica održana je večer matematike na kojoj su sudjelovali dubrovački mališani i njihovi roditelji. Radi se o 5 vrtićnih skupina predškolaca i mi računamo da je bilo negdje preko 50-60 djece sa svojim roditeljima. Cilj je da se kroz raznolike aktivnosti, manje više igre, spozna da je zapravo matematika svuda oko nas i da je zabavna. Smisao ove vrste druženja je popularizacija matematike te poticaj djece za nastavak matematičkog obrazovanja. U vrtiću je ona jako zabavna. Vrlo rado djeca bave matematikom. Evo, mi smo neki dan čak i preko 1000 imali neke aktivnosti. Vrlo je iznenađujuće koliko zapravo djeca razumiju, jer matematika je samo logika, ništa drugo. Uz pomoć roditelja mališani su lakše savladali određene zadatke. Ja mislim da je ovo po prvi put u dječjim vrtićima Dubrovnik organiziran ovakav oblik radionica. Smatram da je to jako dobro, pogotovo za djecu predškolskog uzrasta, jer već na ovaj način polako se uključuju nešto što ih čeka u prvom razredu. Znači, ovo je jako dobra priprema za prvi razred, jer ovdje na praktičnim primjerima vidimo ono što će djeca raditi već u početnim danima prvih razreda osnovne škole. Učim radnu listove. Pa tako što moram pisati domaći rad. Pa još nema. Zašto? Zato onda možeš sve znati. Kroz igru i smijeh odgajateljice su skupa s roditeljima prezentirale djeci zabavnu stranu matematike, stvorili nove ideje o tome što ona jest i čime se bavi. Slijedi vremenska prognoza. Sutra će diljem Hrvatske biti pretežno oblačno, povremeno s kišom, u Dalmaciji su mogući pljuskovi s grmljavinom. U Gorju se očekuje susnježice i snijeg, uglavnom u drugom dijelu dana. Puhat će slab i umjeren sjeveroistočni i istočni vjetar, na sjevernom i dijelu srednjeg Jadrana umjerena i jaka bura podnove lebita s olujnim udarima, dok će na južnom dijelu puhati umjereno jugo i jugozapadnjak. U Dubrovačko-neretvanskoj županiji sutra se očekuje oblačno uz veće padaline te slab do umjeren jak jugoistočnjak. U Dubrovniku će sutra kroz jutro biti oblačno uz znatnu količinu kiše, a slični vremenski uvjeti prevladavat će i tijekom poslijepodneva. Puhat će umjereno jugo, a temperatura zraka kretat će se oko 13 stupnjeva Celzijevih. Do kraja vikenda nastavlja se slično vrijeme uz znatnu količinu kiše i umjeren do jak jugoistočnjak, no već s početkom novog radnog tjedna očekuje nas sunčano vrijeme. Temperatura zraka malo će porasti i iznosit će 14 stupnjeva Celzijevih. Biometeorološke prilike će u većem dijelu Hrvatske biti razmjerno povoljne. Tegobe uzrokovane vremenom mogu osjećati samo posebno osjetljivi ljudi na vrijeme unutrašnjosti i na sjevernom Jadranu. U Lici, Gorskom kotaru te na južnom Jadranu tegobe će biti nešto izraženije.
Poštovani gledatelji, u tijeku izglasavanje proračuna za 2015. godinu. Više donosimo u sutrašnjem Dubrovačkom tjedniku. Hvala vam na vašoj pozornosti i srdačan pozdrav.